kada je ognjene jezike razdao. Sve je poznao, Sve je pozvao u jedinstvo. zato jednodušno slavimo presvetoga Duha, koji prosvjećuje i spasava duše naše. i kos. Podari brzu i trajnu utjehu slugama svojim, Isuse. Kada klonu duhovi naši u tugama nevolja, Ne ostavljaj duše naše u žalostima i ne udaljuj se od pomisli naših u stradanjima. Nego nam uvijek u sretanje hitaj. Približi se nama, Približi, približi, ti koji si svuda prisutan. kao što si sa apostolima tvojim svagda bio, Tako i nas sjedini sa sobom, milostivi. da bismo utješeni duhom tvojim presvetim. Jednim ustima i jednim srcem pjevali. Savršna kadenca Slava tebi Trojice jednosušna i životvorna.